Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. Večeras ćemo pokušati biti ozbiljni, ali i pomalo neozbiljni, pa i šaljivi i mladenački raspoloženi, jer naši su gosti i gošće večeras mladi ljudi. Oni su svi iz Splita, ali neki od njih žive i rade u Zagrebu. Evo tko su oni. Ivana Čogelja, koja je voditeljica Nacionalnog ureda za mlade pri HBK, sam dobro kazala. Nacionalnog ureda za mlade Hrvatske biskupske konferencije. Dobro. Koji ured je dio biskupske konferencije. Dobro, znači Ivana zna sve što se događa trenutačno u Hrvatskoj, što se tiče organizacija susreta, mladih aktivnosti. I tu je Marin Periš. Evo, prvi put u emisiji dok sam ja tu i vodim. Drago mi je da sam te upoznala, Marine, a inače vjerujem mnogim našim gledateljima da si poznat po tome što si, pa mislim da se može tako reći, idejni začetnik hrvatskog nadzemlja, ja sam dobro kazala. Uz Ivana Vrlića i Silvija Puljića od početka osnivač hrvatskog nadzemlja. Svašta vi nešto radite, jel tako, ono, snimate neke skečeve, malo glumite, malo se dosta ste aktivni. Pola radne satnice, moramo negdje nešto zaraditi još, šalim se. Je, nekako, bavim se stvarno, na dosta sam polja, ali volim biti tako, ne volim sjediti doma, nego 100 na sat, uvijek. Dakle, malo hiperaktivan, pa... Pa malo, malo. Pa onda to u pozitivnost. U pozitivnost nešto. Nisu, nastavimo to dobro usmjeriti. Evo da kažemo za one koji ne znaju, dakle, hrvatsko nadzemlje, skupina mladih, koja surađuje, djeluje i pri uredu za mlade naše Splitsko-makarske nadbiskupije. Šta ono vi imate svake srijede, ne svake, nego... Svake treće srijede u mjesecu. Svake treće srijede u mjesecu. Imamo susrete, imamo jedan susret mjesečni u Sjemeništu. Dakle, to je zgrada u kojoj je Sjemenište, tamo poviše Starog Hajdukovog. Nađemo se u 8.30, družimo se već treću godinu, 500 mladih, studentske dobi, starih srednjoškolaca. Čula sam da je jako posjećeno i reklo bi se da je to uspjeh tako animirati, okupiti 500 mladih ljudi da dođu na večer baš pa u Sjemenište. Pa... Kako ste uspjeli, u čemu je tajna? Mi iskreno na početku nismo očekivali da će to... imati takav odjek među mladima i da će već treću godinu stvarno dvorana biti puna. I u jednu ruku je, zaista je čudo okupiti mlade te dobi na večer do 11 da se druže u tom jednom pa crkvenom ozračju, ajmo reći slobodno. I mislim da ih je privuklo ih je to što mladi rade za mlade i što nekako govori se jezikom mladih, govori se o aktualnostima. Postoje naravno i postoji ozbiljan dio na susretima, ali uz taj ozbiljni dio mi mladi uvijek nastavimo na jedan kreativan način, kroz filmove, skečeve, kroz glazbu. Šaljivo, neozbiljno, a zapravo vrlo ozbiljno poručiti nešto, dati neku poruku ili potaknuti neka pitanja. Mislim da je to nekako recept koji uspijeva, tako? Mm-hmm. Malo i smijeha, malo i zabave, ali malo i ozbiljno. To bi bilo dobro i za starije, mislim. I naša sljedeća gošća, Sanja Štrk. Poznata kao Sanja koja pjeva onu pjesmu, kako ide ona pjesma, Bog te ljubi. Tako mislim je da je imamo i ovdje, na našoj televiziji često puštamo taj spot, dakle, poznata si po toj pjesmi, inače također surađuješ u uredu za mlade Splitsko-makarske nadbiskupije, tako aktivno pjevaš i dalje, mislim u Papa Bendu, da. Tu si vrlo aktivna. Sanja, dobro nam došla i ti. Inače, završavaš studij za učiteljica, tako? Tako je, evo, nadam se da ćemo početkom 7. mjeseca imati diplomu u rukama i eto, nekako ući u taj svijet prosvjete, ali za djecu od 1. do 4. razreda i nadam se da će eto, uz Božju pomoć biti i dobra učiteljica. Evo, ja uopće ne sumnjam. A Marin je vjeroučitelj, završio je teologiju u Rimu. Ivana, ti si isto završila teologiju? Završavam teologiju isto u Splitu. U Splitu. Znači, ti si naša Splitka, ali eto, radiš u Zagrebu. Evo, ti si već bio spomenuo da srijedom na tim tribinama o svemu pomalo pričate. Možda za one koji sad prate ovaj program i pitaju se ma što oni to zapravo rade, zašto su oni tako aktivni u crkvi, pitanje za sve vas, zašto ste aktivni u crkvi tako, zašto ste uopće odabrali biti katolici, mladi katolici? Ivana? Pa to je izbor, jel? Sve je to odluka. Zašto? Danas često vidimo u medijima da je crkva proganjana jer na jedan svoj način.
Ali evo... Proganjana, ali to malo preteška pa riječ. Pa je, malo je teška riječ, ali ja sam je izabrala iz razloga zato što stoji. Stoji se ono što vidimo danas i sa svim što se dešava, ali mislim da je to sve, dakle, stvar izbora, jer opet vjera je dar. Jeli, mi koliko god sve ovo što radimo, znači na nacionalnom nivou, u biskupiji, sve su to na jedan način sredstva kako doći do mladih, ali i to je jedan oblik što u Svetom pismu kaže, mi sijemo, ali sve zavisi ko će se odazvati. Tako da je to prije svega jedan odaziv, ja bih rekla, jer čovjek ne može biti sam. Počinje od onog pitanja, tko sam, što sam, gdje idem, gdje je moj završetak, jeli? Zbog čega postojim na ovom svijetu. Tako da, mislim da za mene mogu reći da vjera ima jedan veliki motiv u životu. Jeli? Rekla si da je dar, ali često čujem neke ljude koji kažu, eto, ja nemam taj dar, ne vjerujem i pusti me na miru. Da, kako bi se to, to bi se čini, ako je uistinu to darano, kao neki ga imaju, drugi ga nemaju, gdje je tu osobna sloboda, odgovornost svakog čovjeka? Marino, što bi ti rekao, ali svaki čovjek primi taj dar i sad je stvar odgovora? Ma ja mislim da je svaki čovjek na neki način izazvan od Boga. E sad je pitanje koliko je čovjek otvoren istini svog života, koliko je otvoren da radi na sebi, da koliko traži istinu, koliko traži radost u svom životu pravu. Mislim da Bog stvarno svakome daje poziv, sad ne mislim poziv na svećeništvo, poziva ga na tu potpunu jednu radost, ispunjenost. I pitanje je koliko čovjek stvarno, kažem, ima tu iskrenje prema sebi i koliko je stvarno otvoren tome da prihvati taj jedan poziv, tu jednu radost. Vjera je uvijek dar, jer uvijek počinje od Boga. Zato je vjera dar. Ali svaki dar ja moram primiti ili ne. Mm-hmm. I što je bilo presudno u tome da si ti odlučio primiti? Pa ja moram reći da je bilo presudno, za mene su bili presudni primjeri dobrih vjernika. Radeći ovako u školi, ja nemam preveliko iskustvo, ali evo, družeći se s tim mladima, ja sam mlad i pričajući s njima, vidim da često se zaustavljaju na lošim primjerima. I u crkvi, i izvan crkve. Uvijek ćemo naći loše primjere, svugdje. Ali mene su privukli dobri primjeri, dobrih svećenika, molitvenih. Dobro, ali ima nešto, razumljivo je zašto loši primjeri. Loši primjeri nam daju alibi. Ma istina, pa naravno, loši primjeri daju alibi uvijek. Ali hoću reći da ja nisam htio stati na tim lošim primjerima. I nisam htio reći crkva je to ili, ne znam, bilo što je takvo, samo po toj nekoj lošoj strani. Nego sam bio privučen stvarno pozitivnim primjerom mog, recimo, svećenika u Župi, mladog, kroz moju srednju školu, koji je bio čovjek molitve, koji je gorio ono, za Krista. Nije on imao uvijek sve odgovore. Nisam ja došao vjeru, aha, imao sam pitanja pa sam dobio sve odgovore. Ne ide to tako lako, mladi svi žele odmah odgovore. Ali imao sam blizinu, prijateljstvo, vidio sam radost koja izvire iz tog čovjeka, ne samo njega, nego kasnije, ulazeći malo dublje ovako i u crkvu, i u vjeru, i u crkvene krugove, upoznao sam puno tih svijetih primjera. Kažeš ulazeći malo dublje, znači to je jedan u smislu hod, družeći se, naravno, to je jedan hod. U početku osjetiš nešto lijepo, privučen si tim primjerima i onda nastojiš tražiti, vidjeti, a zašto je čovjek tako radostan? Znam da kroz to druženje s njim upoznaš i druge ljude unutar crkve koji dijele tu radost, koji, i onda malo pomalo vidiš, aha, oni, kako su oni došli do toga, znači, aha, molitva, otvorenost, jedna iskrenost prema sebi, pa nekad ostajati u tišini, vidjeti stvarno ili idu u pravom smjeru, mislim da to nedostaje danas ljudima. Trčimo puno, nemamo vremena malo sjesti, vidjeti jesmo li stvarno ispunjeni. Jer ono što mislim da mi ćemo uvijek s drugima naći razlog da popričamo, da se nasmijemo ili sve, ali da istina u čovjeku leži, javlja se onda kad je sam. I onda mu progovori i kaže, jel stvarno njegov život ide u pravom smjeru. Znači, treba se znati osamit. Treba se znati osamit, treba znati, kažem, to je jedan put, to je i mukotrpan put, jer nekad dođu one teškoće i sve. Ali kroz prijateljstvo s tim ljudima, kroz molitvu, nekako vidiš da to mi je davalo ispunjenosti, tu radost koju ja moram dijeliti. Da, evo, i smiješ se, djeluješ uvjerljivo. Trudim se. Trnjem do zvijezda, Sanja. Pa evo, što ste rekli, vjera je dar. Kako je to trnjem do zvijezda? Spomenuo je težak put.
Pa, ima ništa lako u ovom životu? Ništa nije lako. Ništa nije lako, ali ako imamo Boga uz sebe, uvijek ćemo bilo koji problem okrenuti na onu dobru, dobru stranu, da nešto što je bolje sutra nama. A isto tako, preko trnja će se i doći do one vječne slave. Sad, samo da se vratim na ono da je vjera dar. Mislim da oni koji kažu da ne vjeruju, oni isto vjeruju. To je isto jedan dar, ali dar ne mora biti nekakav vidljiv predmet. To je nešto što je čovjek osjeća iznutra, u duši, u svojoj savjesti. Pa ne mora se on sada nazvati kršćaninom, katolikom, ali ako je on stvarno dobar čovjek, je već i kroz ta djela Bog progovara kroz tog čovjeka. I ne znajući da je zapravo to Božje djelo koje djeluje kroz njega. Mm-hmm. Ali na to bi se mnogi mogli zaustaviti i reći ja sam dobar čovjek, nisam ništa loše učinio, zašto bi ja išao u crkvu? Ja znam da ste vi na tribinama između ostalog i takve teme obrađivali. Tako. Zašto ići u crkvu? Zašto pripadati tom zajedništvu crkvenom? Nije očigledno dovoljno, ne možemo se zaustaviti na tom ja sam dobar čovjek. Evo, Ivana. Pa je istina, ovo sve što je i Marin prije rekao glede svećenika i dobrih primjera, to uvelike utječe. Zbilja, htjeli mi ili ne htjeli, stvarno mladi, kako da kažem, ono, spugaju kao spužve, jeli? Vide nešto i njima je prvo ono što vide. Kakav je neko karakter i kako se ponaša, kako moli. Dakle, osmijeh. Osmijeh je važno, radost koja se ne glumi. Sve jednostavno, mladima ne možete danas prodavati neke prazne priče, ja to volim kazati. Ma ne može se ni starijima, ja mislim. Pa ne može se ni starijima. Ima jasne argumente. Zašto si katolik, zašto si vjernik, što za tebe to znači. A isto bi se osvrnula na to da meni se čini da i mladi na jedan način privlače druge mlade. Uh-huh. Recimo, neko nekoga vidi, aha, ali što je to sad njega privuklo tu da on baš ide u župni zbor, zbor ide na svetu misu svake nedjelje, pa možda i svaki dan, pa evo na hodočašća, ne znam, molitvene zajednice i tako dalje. Mislim da je to važno, evo, hodočašća. Možete se vi slobodno uključiti u ove razgovore. Čini mi se da su hodočašća vrlo, vrlo važna za mlade. Je, ali opet nose na jedan način jednu veliku odgovornost za voditelja, ja bih rekla, jer često se ta hodočašća znaju svesti na neke čisto izlete. Dakle, to je jedna, bih rekla, i sredstvo po kojeg možete doći do mladih, malo ih više upoznati, nekako vidjeti kako žive u obitelji, da li je obitelj katolička, da li praktisiraju vjeru, tako dalje. Dakle, niz stvari možete, jer mladi, ja mislim da ih žele svi voditelji, svi katehisti, da ih prije svega upoznaju, da dođu do njih. Nekako je to njima, bar ja mislim, danas vrlo važno. I prije svega, ovi problemi danas s kojima se oni nose, mislim da su to opet na jedan način isti problemi, samo u nekom različitom obliku današnjice, jeli? Oni traže da ih neko razumije, oni traže da neko popriča s njima, da ih sasluša, da razgovara s njima. Tako da mislim da treba biti otvoren po tom pitanju. Sad govorim glede katehista i voditelja grupa. Mm-hmm. Dakle, u crkvi treba osjetiti, ono, mi crkvu zovemo i majko, tako? Da, majka crkva. Kakva je majka prema ljudima? Evo, Marina, nešto želiš reći? Meni je uvijek žao kad se na crkvu gleda samo kao nekakvu hladnu instituciju. Ili kad se govori o crkvi, uglavnom se u medijima priča o vrhu crkve, recimo o biskupima, pa i svećenicima i tako. Dobro, oni su dio crkve. Naravno, oni su crkva, ali nije to samo crkva i nije... Upravo to se zaboravlja. Crkva je majka. Majka svom djetetu govori za njegovo dobro. Pa majka kad beba ide prstom u struju će reći pec. Crkva kaže nekad pec. E, a nije to zato što te ne voli, nije to zato što ti želi uskratiti tvoju slobodu, nego baš zato što majčinski se brine da ti ideš pravim putem. A djete kaže majcima što ti znaš, pa pomalo, nije to pet. Je, ali se uzda u majku, ipak zna da majka osjeća u dubini, opet djete slijedi svoju majku i osjeća da ona njemu želi dobro, osjeća tu ljubav majčinu. I to je ono što možda ljudi ne razumiju, da neke restrikcije, ograničenja koje crkva nikad ne nameće, nego uvijek ih stavlja kao jedan prijedlog koji izlazi iz jednog velikog iskustva, da je to za naše dobro. Jer ljudi uzdajući se u svoje snage kroz povijest, vidjeli smo u šta se to znalo pretvoriti. Čovjek jednostavno sam je slabi i to svi moraju priznati, to govori povijest, to nam govori iskustvo. Dakle, meni je zanimljivo kad volim jednog filozofa, Chestertona, jedan on je jedan put napisao, kaže, crkva, ona želi spriječiti da ljudi ponavljaju greške koje su činili kroz povijest. Znači, ona bdije i nastoji nas poučiti
i pomoć nam da ne radimo one greške koje su ljudi u proteklih stoljeća, proteklih tisućeća radili. Jer kaže, 9 od 10 novih ideja su stare pogreške. Znači imaš majku koja te želi ti reći, ne, taj put je provjereno loš, ajde ovim. I to je to. Ja osjećam, znači, nije to zajednica savršenih, nismo mi ono, neki kao, aj, idu tamo, ližu oltare. Pa nije onda cilj, mjere, nije on cilj. Ti je ovakav, on ti je onakav, pa nije tajna da smo mi ovakvi. Cilj je da smo zajedno, nije cilj kakvi smo, pa Bože, slabi smo svi. Ali je bit da stvarno gledamo, ako gledamo crkvu kao obitelj, a obitelji nisu svi uvijek idealni, ni sve. Znači, ne gledat kakav je ko, svakakvi smo. Ali je bit da, eto, radimo na tom zajedništvu. Unatoč tome što smo takvi, eto, trudimo se bar biti bolji. I da možemo prihvatiti jedni je druge crkva. Takvi kakvi jesmo. A to je, kažu, jako, jako teško. Očekujemo i od drugih nešto što ne možemo sami. Evo, što bi ti, Sanjo, rekla? Vezano uz ovaj osjećaj pripadnosti crkvi, majci, kako drugim ljudima, mi smo pozvani drugim ljudima donositi Krista, nekako približiti tu sliku crkve kao majke. Kako osjetiti crkvu kao majku koja ljubi i štiti? Pa evo, nekad vjernici kažu, zgriješio sam, ne znam hoće li me primiti nazad možda u crkvu, u tu nekakvu zajednicu. Nekada ih je sram možda se vratiti nazad. Međutim, moraju zapamtiti, ako već crkva majka, majka uvijek oprašta. Majka će uvijek primiti dijete u zagrlja bez obzira koliko je pogriješilo. I upravo je takva crkva. Svi smo mi grešni, slabi smo, ali crkva nas jednostavno uvijek privlači sebi. Kaže, zajedno ćemo mi riješiti te probleme, mi ćemo i dalje biti u jednoj velikoj ljubavi, jednoj velikoj zajednici. I mislim da trebamo to osvijestiti u svakom čovjeku, jedan taj osjećaj pripadnosti, ali one pripadnosti u ljubavi. Da jednostavno ne odustanemo od crkve zbog toga što smo griješili. Griješili u prošlosti ili nekako smo pali. Crkva uvijek prima, crkva nije institucija, crkva je stvarno jedna zajednica ljubavi, zajednica koja će te uvijek primiti bez obzira koliko ti pogriješio ili ne. Uvijek će te primiti, uvijek ćeš tu naći podršku. I sad, na nama je, eto, mladima, da mi to prikažemo ostalima, da se mogu vratiti. Traži se to. Poniznost određena, da. Sigurno. Prvo poniznost da se sebe prihvati kao nesavršeno, pa onda i drugi, pa i svećenika koji nije savršen. I unatoč tome ostati zajedno. Evo, to doiste li... Ali na poniznosti treba raditi. To vidimo, ja mislim, i osobno svaki od nas, koliko je vrlo je teško čovjeku biti ono ponizan, zadržati, prihvatiti kritiku o sebi. Svijet nas zapravo tjera da budemo nešto što nismo. I na što misliš? Da nekako stavimo vjeru sa strane, da se okrenemo onom materijalnom, da živimo život kao da nam je zadnji, znači izlasci, pijančevanja. A mislim da mi kršćani čak i prelako prihvaćamo. Tako je, jer jednostavno moje mišljenje je da nas je tako malo, da jednostavno nismo prihvaćeni u tom nekom velikom društvu i u težnji da budemo prihvaćeni, mi se okrenemo toj strani. Ali opet ja sam to primijetila. Evo i kad sam ja bila mlada, meni nikad nije bilo nešto privlačno ići u diskoteke, evo priznajem javno. Ali sam idem jer svi idu i primijetila sam danas djeca. Zašto to slušaš? Slušao neki narodnjake, a svi slušao, pa kako ću ja da ne znam te tekstove? Recimo što se dogodilo Jelatno na našim... Jelatno je to problem kod mladih. Na našim susretima se dogodilo to. Ja mislim da je... Sad, ne želim da ispadne da su naši susreti sve nisu, ali nama je pokazalo nešto. Pokazalo je to da mladi kad vide da drugi mladi dolaze, kad vide tu punu dvoranu mladih, onda nekako ohrabre se da stvarno kažu da ja sam vjernik. Pa vidi, uopće nije nazadno biti vjernik, ono što čujemo u medijima. Ja bih istakao tu samo znači dvije stvari. Šta ja mislim da je problem, zašto drugi ljudi ne vide crkvu kao majku? Prvi problem je upravo to što nismo dovoljno aktivni. Mi koji već jesmo u krilju crkve i mi koji... Što bismo trebali raditi? Kako u smislu da na neki način se organiziramo bolje. Jer vidite ove, recimo, neke druge ponude, neke druge udruge koje propagiraju liberalni način života, svašta nešto, oni su jako, ne znam, organizirani, ima ih puno, čuje se puno za njih. Čuje se puno za njih, naravno, nije to uvijek ni zbog njih, da se razumijemo, i zbog medija, to je druga točka. Ali ipak mislim da smo, dosta smo još uvijek pasivni. I smatramo da je dovoljna recimo samo kateheza. Danas više nažalost nije dovoljna samo kateheza, jer vi i u školi, i u župi dođu mladi ljudi koji nisu od doma ništa primili više.
Nije to više da dođu s nečim pa mi i župnici i vjeroučitelji, aha, dobijemo mlade koji već nešto znaju o vjeri. Ne. Moramo nekako i mladi se više aktivirati, pokazati to mlado lice crkve i laici, pogotovo laici. Dati neku kontinuiranu mogućnost formacije duhovne i nakon krizme. To postoji u malom broju župa, recimo. Nakon krizme nekakvi susreti. To sam baš htjela vas pitati. Često se spominje taj problem, veliki broj se krizma, a onda ništa. Onda ništa. Treba ponuditi, dati neku pozitivnu ponudu. Jer, nekako reci. Meni se čini da možda sad ovo zadnje vrijeme imamo za studente, možda srednja škola isto budi nekako se nešto, aktivira se, nešto. Se ovdje u nadbiskupiji i tako, ali čini mi se da moramo opet početi raditi sa mlađim. Evo, imam slučaj da kolege izvani, oni znaju koliko mlađe. Pa ja bih rekla već to za okupirati, ne znam, neki 7., 8. razred. U nekim biskupijama 7., 8. razred već je krizma, tu pa oduča. Dakle, ne idu... Ne, nego su to vjerojatno krizne godine. Tako je, i pubertet nikova ne želi raditi za... Osjećaj pripadnosti. Da, traži se osjećaj pripadnosti. Ja sam mišljenja da osim toga, što donekle se bavi posljedicama, ostalo mi je, jedan svećenik često govori, često se bavimo kao posljedicama, a malo uzrocima. Mislim da trebamo malo ući u uzroke. Čak mislim da je danas potrebnije možda više nego ikad organizirati nekakvu katehezu roditelja. Katehezu roditelja, čak ići na roditelje, onda će roditelji biti nekako prvi navistitelji svoje djece. Dobro, pomalo, treba se potruditi, ne znam. Je, to je vrlo teško. Kažem, treba jedna vizija, da se razumijemo. Treba stvarno sjesti i organizirati stvari, jer svijet se stvarno prebrzo mijenja, to svi znamo, to svi slušamo svaki dan. I čini mi se da malo idemo sporo, svi skupa idemo malo sporo s tom promjenom, nismo se dovoljno snašli i jednostavno treba sjesti, treba stvarno... Meni se čini da se Hrvatsko nadzemlje snalazi. Hrvatsko nadzemlje je samo jedan kamenčić. Hrvatsko nadzemlje... je nekim mladima bilo prvi kontakt možda sa crkvom, mamo reći mladom, da oni vide da crkva nije samo institucija. Pa da, dolaze tu i mladi koji nisu imali kontakt s crkvom. Da pače, neki su nam baš pričali kako su baš tada počeli ići u crkvu. Tad su vidjeli, ono, osjetili su nešto, čuli su nešto dobro, vidjeli su da to nije ono kako mediji to predstavljaju, većina medija. Naravno ne svi, ne želim generalizirati. Ali ne može ostati samo na tom jednom susretu mjesečno. Nadzemlje je super, nadzemlje pruži osmijeh, pruži nešto dobro, ali nadzemlje je samo jedan kamenčić, kažem. To je to. I naravno, ured za mlade koji nudi isto sad razne programe i to, treba se udružiti sa župnicima, treba se nadzemlje udružiti sa župnicima, da svi zajednički djelujemo i da to na kraju bude stvarno jedan zajednički projekt. A cilj tog projekta je da jednostavno mladima pokažemo kako je lijepo živjeti s Kristom. Kako vidi, nasmijem se. I stvarno nije umjetno. Nacionalni ured je tu da sve to koordinira. Ja moram reći ovo što je Marin rekao glede projekata. Mi stvarno nudimo projekte. Dakle, nacionalni ured kao takav ima zadatak da ponudi projekte biskupijama. E sad zavisi koje biskupije će to prihvatiti ili neće prihvatiti. A onda što se tiče biskupije, stvar je opet župa. Mi imamo zajedničke projekte, znači tu su nacionalni susrete od 2014. na Bijelu nedjelju. Sad radosno čekamo pripreme i kateheze i himnu. Evo, natječaj je sapušten za himnu i za logo susreta. Tako da tema je već određena na slobodu pozvani. Tako da evo, radosno očekujemo takav susret koji imamo svake 2 godine. Evo, tu je jedan oblik zajedničkog projekta. Isto tako svjetski dan mladi koji se održava svake 3 godine. Evo. Ove godine će biti gdje ono? U Rio de Janeiro, malo dalje. Evo, malo dalje, ali ide tako, evo, jedan manji broj naših mladih, negdje njih oko do 400. Malo je dalje. Da, malo je dalje, malo je skuplje, ali evo, nadamo se da će idući susret biti negdje u Europi, kao i prošle godine što je bio u Madridu. Bilo je tu velik broj mladih iz Hrvatske, skoro 2000 mladih, stvarno bilo prekrasno.
Let us raise our minds and hearts to Jesus Christ, the Lord of our life and of the future. May he pour out his Spirit upon us and upon the whole church, that we may be a beacon of freedom, reconciliation and peace for the whole world. I greet all the English-speaking young people present here today. As you return home, take back with you the good news of Christ's love, which we have experienced in these unforgettable days. Fix your eyes upon him, deepen your knowledge of the gospel, and bring forth abundant fruit. God bless all of you until we meet again. Lasse anunciar ahora que la sede de la próxima Jornada Mundial de la Juventud será Río de Janeiro. Zajedničkih projekata, ali ove individualne projekte, znači program Mladi za mlade, formacija animatora po biskupijama, to je ono što nekako osjećam da biskupije bi trebale ulagati, dakle, u ljude, u mlade ljude, jeli, da mi sutra imamo ljude, dobre poštene građane, što bi rekao jedan svetac, meni drag Sveti Ivan Bosko, dobre kršćane i dobre građane, jeli? Dobre građane, to je moja omiljena tema. Da, dobre građane. Jer svi smo mi katolici, ja to moram reći, svi smo mi katolici, neki više, neki manje, ali daj pokažimo da smo katolici, jeli, na primjer. Ajde, evo, kako ćemo to pokazati u Hrvatskoj? Budimo aktualni. Što bismo kao kršćani koji naživaju u svom svijetu negdje zatvoreni, začahureni, što bismo mi to htjeli, trebali mijenjati u ovoj Hrvatskoj, ponuditi Hrvatskoj na jedan lijep način, s ljubavlju, dakle? Pa ja mislim da bi zapravo trebalo reći svima da se ne boje. Da se ne boje pokazati tu dobrotu. To je česti citat, to je citat Ivana Pavla II. Koji se često govori, ne bojte se. Ne bojte se. I mislim da bi to svatko trebao u sebi prvo osvijestiti. Svaki čovjek ima te neke strahove, ali uz Boga se ne bi trebao bojati. Treba iznijeti svu onu toplinu, svu svoju vjeru. Trebamo reći da ja sam vjernik i ja se toga ne sramim. Treba... A zašto je to tako problem? Očigledno postoje strahovi.
A znate radi čega? Mogu li ja reći? Mislim. Nekako, kad gledate, na nekim postupcima, evo recimo, izađemo vanka subota na večer, svi piju, ti ne piješ. Zašto ti ne piješ? Ti si katolik, ne piješ. I onma si uperen prstom. Etiketiran. Etiketiran. Ili, ono što je danas jako aktualno, teologija tijela. To si vole slušati ovako, sad je to nekako propagirano među mladima. Živjet čistoću, danas je to bit... Smiju upravo to. Tako da osjećam nekako da se to sad počinje lagano opet buditi među mladima. I, a zapravo, i kad bi bili iskreni i oni koji nisu vjernici, ne. Katolici, negdje u svojoj duši bi priznali, pa ja nisam sretan ovim životom. Upravo tako. I ovo što radim me uopće ne usrećuje. Zapravo da. Treba priznati sam sebi. Što te čini sretnim, što te ne čini sretnim i što ja zapravo imam od toga i kakav ja život želim živjeti. Ako nekoga nešto usrećuje, pa Bogu hvala, ono, različiti smo. Ali odgajati savjest od malih nogu, kad već dođete u neke određene godine, mislim da je to problem. Već nekako duboko ako se zaglibe, jer često nama znaju doći mladi po nekim zajednicama i tako, mladi znaju biti izranjeni. Pa tu se javlja jedan problem što nisu već od malena živjeli tako. Savjest se mora odgajati od malih nogu. I sve kreće od obitelji. Ja iskreno mislim da niko ne može biti sretan ako čini nešto što nije dobro. Tako je. Bio on svjestan toga ili ne. Što bi ti Marine kazao? Ma, vidim. Kažem, Marine. Promišljaš ozbiljno. Ma nema, mislim da je baš kažem nekritičnost u pogledu na sebe i u pogledu na svijet, prihvaćanje nekih stavova, nekih rečenica, nekih maksima iz svijeta, mojih tako nazvat, bez da se uopće razmisli o tome. Nekako olako prepuštanje struji vremena, evo, opijanje super, pa meni je opijanje super. Meni je super da smo svako treći dan na večer do pet, pa je super, može se. Ili, hoću reći da... Zapravo, ja mislim da je normalno čovjek iscrpljen nakon tako noćnog života. Nema, hoću reći, znate, malo prije sam govorio kako je aktivnost kao bitna. Bitna je ta aktivnost i mislim da to je prva točka bila gdje ja mislim da još moramo, na čemu još moramo raditi. Druga stvar je bila da, druga stvar koja je problem je to što i mediji, ovako, vrlo, vrlo veliki broj medija stavlja te etikete. I recimo, vratit ću se na naš susret. Znači svaki mjesec, već 3 godine, imate 500 mladih ljudi koji dolaze na te susrete, a gdje ste vi mogli pročitati u nekim dnevnim novinama neke reportaže, osim u crkvenim medijima. Što je ono, izvrsno, hvala, stvarno, crkvenim medijima na kojima, koje nas prate. Ali najčitaniji portali su te, zar i to njima nije zanimljivo? Mislim da se potučemo, vjerojatno bi bili prva vijest na svim portalima. Ali očito, dakle, ni mediji ne rade dovoljno na tome da se čuje za aktivnost katolika koja se budi. I danas stvarno i u Zagrebu, i u Osijeku, i u Rijeci, i u Splitu, i u Dubrovniku je vrlo živa scena mladih katolika i svećenici koji podupiru projekte. Ali zato javnost dovoljno ne zna. Ne zna dovoljno. Eto, mislim da će doći to na svoje, jer se i mladi, recimo katolici koji se bave, rade u medijima, trude sve više i više upoznati javnost. Slažem se, ali mogu se samo nadovezati. Zato često sad nekako vidite u javnosti, niču ti novi portali vjerski koji će popratiti, znači mlade sadržaje i sve što se dešava u crkvi. Danas jednostavno vi ste primoreni da imate i YouTube kanal i Facebook stranicu i svakako je živa, Twitter i tako dalje. Dakle, kako se približi mladima, kako se približiti ljudima, jer mimo toga, ono, mediji su, što je rekao Marin, to je stvarno istina, druga stvarnost, vi ne vidite ništa nego loše stvari u medijima, mladi su ovakvi, mladi su onakvi, sve što se nudi je zapravo više manje loše. Nekako, zapravo loše. Svim sredstvima navještati Krista, mislim da nam je to svima poslanje, a mladima u puno talenata, neki glumački, neki imaju za pjevanje, neki za skladanje, neki za pisanje, i sad to sve valjda treba samo staviti u službu dobra. Mislim da se to radi i vjerujem da će se i dalje raditi. Mi, evo, idemo polako pri kraju ovog smo razgovora. Evo, za kraj, što poručiti onima koji nas gledaju? Župnicima svima, svima mlade u svojoj župi. Što biste im kazali? Eto, ponavljam da se... Roditeljima. Roditeljima, da se ne boje. Da jednostavno poslušaju
svoju djecu da poslušaju vjernike, da poslušaju župljane, jer toliko je u mladima ideja i dobrih ideja koje nažalost su sputavane zbog nekakvih financijskih sredstava ili jednostavno nemogućnosti da čuju taj mladi glas. Budite otvoreni, budite vjerni svojim župljanima, vjerujte u njih, jer ništa se ne događa bez razloga. Bog je preko njih nešto, nekakav plan zakuhao, a na nama je hoćemo li ga ostvariti ili ne. Radosno. Tako. Marine. Evo ako, ja bih poručio onim župnicima i svećenicima, kapelanima koji rade na župama, rade s ljudima, da stvarno evo, daju prilike mladim ljudima da dođu do izražaja u župi, da nešto organiziraju oni, da ih potaknu da doprinesu u župnom životu. Želio bih poručiti tamo na onim župama gdje su župnici i kapelani vrlo otvoreni toj suradnji, da dođu, da predlože. Ako imaju želju nešto ponuditi župi, ako imaju neki talent, dođite župnicima s idejom i oni su nekad puni posla i ne mogu možda uvijek vas pozvati, ali dođite, kucajte, nakon trećeg puta otvorit će župnici vrata. Stvarno sam imao podršku svih svojih župnika i kapelana, ali sa raznim prijedlozima sam kucao i ajme nemoj, dobro, nije možda vrijeme, ali kasnije je došlo i vrijeme i zato kucajte, stvarno se trudite i zadnja stvar, mislim da je to temeljna, da ne možemo dobro ni svjedočiti, niti biti primjer, niti biti ponizni, ni radosni, ako zaboravimo onu temeljnu stvar, to je svakodnevna molitva i duhovni život, jer bez toga jednostavno uzoholimo se i bez toga ne gradimo zajedništvo, bez toga ne kužimo da je crkva obitelj, nego mislimo da je crkva hladna ustanova. Mm-hmm. Dakle, to je temeljno, a onda u akciju. Slažem se sa svim što je rečeno. Dobro. Samo bih htjela nadodat, sa svim se slažem, živjet autentično evanđelje danas. Evo, živjet, stvarno stajati za onoga što činiš i što govoriš. Jer ne ostaje samo sve na riječima, nego te kako treba biti na djelima. Ja ću isto nešto nadodat, nismo spomenuli. Ured sa hakerom organizira Uskrs fest, na kojem je ove godine bio voditelj Marin Periš. Unio je malo dalmatinskog humora u Vatroslavu. Je, zvali smo ove godine Marina, neka malo u nešte tog dalmatinskog šarma. I stvarno on je, uspio, sve pohvale. Smijali smo se u više navrata. Je, bio je. Bilo odvaža, dobro. Je, bio je odličan, to je bila njegova kolegica Melita Hrengek sa Hrvatske televizije. Neki je znaju po Dobro jutro Hrvatska što vodi. Je, ovo je bio evo, 7. travnja, održalo se Uskrs fest u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Sudjelovalo je 21 izvođač je sudjelovao. I evo, bilo je lijepo, bila je puna dvorana, dvoje predstavnika iz Splita. Sanja jedne godine pjevala pobjedničku pjesmu, to smo već rekla na početku. 2007. Je, pobjednička pjesma Bog te ljubi 2007. ako se ne varam. Ja su sad navrla sjećanja. Da. Ove godine su nastupili Sperantesi iz Splita i Vis Izidor, evo. Uh-huh. Iz Splitsko-Makarske nadbiskupije. I evo, bilo je lijepo. Pobjedili su Apostoli mira s pjesmom Nebo može dotaći, nebo možeš dotaći. Evo, to je CD. I biti svet. Svi možemo biti sveti, svi smo pozvani biti sveti. A ti ćeš, Marine, sad odabrat pjesmu koju ćemo za kraj razgovora pustiti. Kad si već bio voditelj, evo, izaberi pjesmu. Sa ovogodišnjeg Uskrs festa. Ja biram pjesmu Sutra od Ješue. Sutra od Ješue, evo, s tim ćemo se oprostiti. Hvala vam lijepa, radite i dalje, budite radosni i dalje. Dođite nam opet, malo nam donesite tog optimizma, poticaja za sve. Hvala lijepo. Hvala. Poštovani gledatelji, dakle, bila je to emisija Vidljivi tragovi. Kao što smo najavili, ide glazbeni broj, onda ostanite uz našu redovitu rubriku Vrata vjere. Doviđenja.